ciljem podizanja svijesti o prevenciji raka debelog crijeva i ukazivanja na važnost preventivnog pregleda u okviru nacionalnog programa ranog otkrivanja raka debelog crijeva, ali i pružanja potpore osobama sa stomom, obilježen je dan plavog irisa. Akcija održana u organizaciji Zavoda za javno zdravstvo Varaždinske županije, ILKO društva Varaždin i Savjeta za zdravlje Varaždinske županije, te u sudjelovanje Medicinske škole Varaždin, bila je prilika za apel javnosti na važnost pregleda i preventivno djelovanje. Prosječno oboljevanje od raka debelog crijeva u našoj županiji 120 osoba godišnje. Drugi važan podatak koji trebamo iznijeti ovdje da nam je i smrtnost visoka, gotovo 50% oboljelih nama i umire. Na svu sreću mi imamo nacionalni program gdje se prve promjene u debelom crijevu mogu na vrijeme otkriti i na taj način prevenirati nastanak uznapredovale faze bolesti i možemo na taj način smanjiti smrtnost. Pa ovime i pozivam sve građane koji dobe pozive, a to su svi naši žitelji dobne skupine od 50 do 74 godine, kad dobe pozive za sudjelovanje u nacionalnom programu i testiranju, neka se odazovu. Jer otkriti promjenu u debelom crijevu kada ste vi zdravi, kad još uvijek nemate znakove bolesti, zapravo ste otkrili ranu promjenu koju možete izliječiti. Opća bolnica Varaždin uz preventivni program može se pohvaliti odličnim rezultatima u liječenju kolorektalnog karcinoma. Prva je u Hrvatskoj krenula s multidisciplinarnim pristupom oboljelima od karcinoma debelog crijeva, ali i prva koja je uvela liječenje karcinoma rektuma zračenjem. Ako se tumor otkrije vrlo rano i u prvom stupnju, petogodišnje preživljenje i 80%. A ako se tumor otkrije u završnoj fazi, petogodišnje preživljenje je oko 4-5%, što je vrlo malo. A nažalost, unatoč svakom trudu koji ulažemo, i dalje nam pacijenti dolaze dosta kasno. Varaždinsko društvo ILKO osnovano je 2000. godine i trenutno ima 72 člana, a okuplja osobe operirane od raka debelog crijeva i imaju stomu. Tijekom svog rada provode brojne aktivnosti poput stručnih predavanja i edukacija, brige o starijim i bolesnim članovima, no veliku pažnju posvećuju upravo i prevenciji. Najbitnije je da što prije ljudi odu na kontrolne liječničke preglede, ali jedna od vrlo važnih stvari je testiranje, znači test nevidljive krvi u stolici. To je prvi znak i nekakav simptoma da postoji bolest u crijevima. Stvar je u tome što je rak izlječiva praktički bolest ako se na vrijeme otkrije. I preporučamo još jedan puta kontrolni pregled. No, desi li se bolest, poručuju iz društva, i sa stomom se može dobro i kvalitetno živjeti. Imamo člana koji ima 36 godina stomu. Na vrijeme je otkrivena, jedan dio crijeva je odstranjeni, ali znači funkcionira sve normalno. Evo ja recimo imam 19 godina stomu, tako da kažem sve je bit toga da se dođe što prije na vrijeme. Na vrijeme ako se otkrije onda neće biti problema. Akciju su uz ostale podržali i zamjenica varaždinskog župana Silvija Zagorec i varaždinski gradonačelnik Neven Bosilj. Ova javnozdravstvena akcija je organizirana kako bi se ukazalo na problematiku raka debelog crijeva i naglasila važnost prevencije i ranog otkrivanja. Ovim putem upućujem zamolbu svim našim građanima da se odazovu pozivu iz nacionalnog programa za rano otkrivanje raka debelog crijeva, jer jedan kartični test može uvelike promijeniti život. Meni je poražavajući podatak da naš Zavod za javno zdravstvo je dobio europska sredstva, šalje ljudima doma testove koji koštaju, imamo odaziv od 10 do 20% ljudi se testira. A onda dolaze kad je već kasno i onda se na kurativu troši 10 puta više novaca. Zato bi zaista zamolio i naše sugrađane, dakle svi stari od 50 godina dobivaju već te testove na svoje kućne adrese, zar vam je to takav problem dati uzorak i poslati Zavod za javno zdravstvo
zdravstvo. Ti testovi su sigurni 100% točni što se tiče toga da ne može promaknuti ako je neko zaista obolio. Može dati eventualno lažni rezultat zbog krvi, hemeroida i nekih takvih stvari, ali molim vas, odazovite se. Susjedna Slovenija je u istom programu, oni imaju preko 60% odaziva. Dakle, meni je ova neodgovornost naših ljudi nevjerojatna. Znači, od 10 do 20% se tek toga vraća. Molio bih naše sugrađane da budu odgovorni prema svom zdravlju. Uz isticanje važnosti odazivanja na preglede i značaj pravovremenog postavljanja dijagnoze što može spasiti život, zainteresirani građani mogli su u sklopu akcije izmjeriti krvni tlak i razinu šećera u krvi, te sudjelovati u prezentaciji i testiranja na okultno krvarenje u stolici, u savjetovanje o zdravoj prehrani i zdravom načinu života.